Milica je stajala pred ogledalom u kupaonici, prstima nježno dodirujući modru mrlju ispod oka. Šminka je već bila nanešena u 3 sloja, ali ipak se nazirala tamna sjena koju je Nikola ostavio prošle noći. Ruke su joj drhtale dok je pokušavala sakriti tragove. Opet, mama, hoćeš li mi napraviti palačinke? Čuo se glas 7-godišnje Ane iz kuhinje. Dolazim, srce, odgovorila je Milica, prisiljavajući se na veseo ton. Spustila je šminku i duboko udahnula. Još jedan dan. Još jedna predstava. Još jedna prilika da svi misle kako živi savršen život s uspješnim suprugom u lijepoj kući u Varaždinu. Kad je ušla u kuhinju, Ana je već sjedila za stolom. Njezine male noge njihale su se s visoke stolice. Milica je osmijeh natjerala na lice. Onaj isti osmijeh koji je savršila kroz godine vježbe. Kakve palačinke želi moja princeza danas? S džemom od jagoda. Ana je zapleskala rukama. I možemo li pozvati tatu da jede s nama? Milica je zastala. Nikola je još uvijek spavao nakon što je sinoć došao kući pijan i bijesan jer je izgubio posao u građevinskoj tvrtki. 3. posao u 6 mjeseci. Tata je umoran, draga. Pustit ćemo ga da spava. Ana je klimnula glavom, ali Milica je primijetila kako joj se osmijeh malo ugasio. Dijete je osjećalo napetost u kući, bez obzira koliko se Milica trudila to sakriti. Dok je miješala tijesto za palačinke, čula je teške korake na stepenicama. Srce joj je poskočilo. Nikola je ustao ranije nego obično. Gdje je Kavadži, promrmljao je ušavši u kuhinju u potkošulji i traperica. Napravit ću odmah, rekla je Milica tiho. Trebala si već biti gotova. Koliko puta ti moram reći da kava mora biti spremna kad se probudim? Ana je prestala njihati nogama i tiho promatrala roditelje. Milica je brzo upalila aparat za kavu, ruke su joj se tresle. Izvini, zaboravila sam. Uvijek zaboravljaš. Nikola je udario šakom po stolu, što je nagnalo Anu da se trže. Jedinu stvar koju trebaš napraviti ujutro, a ne možeš ni to. Tata, mama pravi palačinke, rekla je Ana tihim glasom. Nikola se okrenuo prema kćeri, a izraz mu se malo ublažio. Ah, palačinke, to je dobro, Ana. Barem netko u ovoj kući zna što radi. Milica je osjetila kako joj se želudac steže. Ovo je bio dobar dan. Nikola nije vikao na Anu. Loši dani su bili kada bi se njegova ljutnja prelila i na dijete. Kava je počela kapati u šalicu, a Milica je brzo okrenula prvu palačinku. Trebala je biti savršena. Sve je uvijek trebalo biti savršeno kad je Nikola u blizini. Čuo sam da Marko traži radnike za svoju novu kuću, rekla je pažljivo, ne skidajući pogled s palačinke. Marko? Nikola je podigao obrve. Onaj tvoj bivši iz srednje? Nije moj bivši, samo smo bili prijatelji, ali čula sam da plaća dobro. Neću prositi za posao. Nikola je eksplodirao. Pogotovo ne od nekoga tko te je htio prije mene. Ana je počela plakati. Milica je brzo prišla kćeri i zagrlila je. Sve je u redu, srce. Tata je samo umoran. Nisam umoran, vikao je Nikola. Ljut sam što moja žena misli da sam nesposoban. Nisam to rekla. Ne trebaš reći. Vidim kako me gledaš. Kao da sam neuspjeh. Milica je pritisnula Anu uz sebe, osjećajući kako joj dijete drhti u naručju. Ovo se događalo sve češće. Nikolina frustracija zbog posla pretvarala se u bijes koji je usmjeravao na nju. Možda bi trebao razgovarati s nekim, šapnula je. Postoje ljudi koji mogu pomoći? Nikola se nasmijao gorko. Jedina pomoć koju trebam je žena koja me podržava umjesto da me omalovažava. Prišao je bliže, a Milica je instinktivno koraknula unazad, još uvijek držeći Anu. Nikola, molim te, ne pred djetetom, pred djetetom. Ana treba vidjeti kakva joj je majka. Treba naučiti da žene poštuju svoje muževe. U tom trenutku palačinka se počela paliti na tavi. Dim je ispunio kuhinju, a alarm za dim je počeo pištati. Nikola je pogledao prema tavi, a zatim prema Milici s prezirom. Ne možeš ni palačinku napraviti kako treba. Milica je pustila Anu i potrčala prema štednjaku, skidajući spaljenu palačinku. Kad se okrenula, Nikola je već izlazio iz kuhinje. Idem u kafić. Kad se vratim, očekujem da ova kuća bude čista i da večera bude na stolu. Vrata su se zalupila za njim. Ana je još uvijek plakala, a Milica je sjedila pokraj nje, osjećajući kako joj se svijet ruši po 3. put ovog tjedna. Mama, zašto tata viče? Pitala je Ana kroz suze.
Milica je pogledala svoju kćer, nevino dijete koje je trebalo odrastati u ljubavi, ne u strahu. U tom trenutku nešto se u njoj slomilo. Ne mogla je više. Ne znam, srce, šapnula je, ali neće više. Sat vremena nakon što je Nikola otišao, Milica je još uvijek sjedila za kuhinskim stolom, držeći Aninu ruku. Dijete se smirilo, ali pitanja su se i dalje vrtjela u njezinim velikim smeđim očima. Mama, možemo li otići kod bake danas? Pitala je Ana. Milica je zastala. Nikolina majka nikad nije bila na njezinoj strani. Uvijek je branila sina, bez obzira što je radio. Muškarci imaju svoje načine, govorila je. Žena mora biti strpljiva. Ne danas, draga. Možda ćemo otići u park. Ana je klimnula, ali Milica je vidjela razočaranje na njezinom licu. Dijete je voljelo baku, bez obzira na sve. Milica je osjetila kako joj se srce steže. Koliko je stvari Ana morala prihvatiti kao normalne u svojih 7 godina. Telefon je zazvonio. Milica je pogledala broj, nepoznat. Obično ne bi odgovorila, ali nešto ju je nagnalo da se javi. Halo? Milica? Ovdje Marko Pavić. Nadam se da se sjećaš mene iz srednje škole. Srce joj je preskočilo. Marko. Čovjek o kojem je Nikola upravo vikao. Marko, naravno da se sjećam. Kako si me našao? Tvoja sestra Petra dala mi je broj. Rekla je da možda tražiš posao? Milica je pogledala prema Ani koja je crtala na papiru. Petra je znala za Nikolinu nezaposlenost, ali nije znala za ostalo. Ja nisam sigurna. Zašto pitaš? Otvaram novu arhitektonsku tvrtku ovdje u Varaždinu. Trebam nekoga za administraciju, nekoga pouzdanog. Petra kaže da si uvijek bila odlična s brojevima. Milica se sjećala. U srednjoj školi Marko je bio onaj tihi dečko koji je uvijek sanjao o gradnji kuća. Sada je, prema tome što je čula, uspješan arhitekt koji se vratio iz Zagreba. Marko, to zvuči lijepo, ali znam da si udana, prekinuo ju je nježno. Ovo je samo posao, Milica. Dobro plaćen posao za nekoga tko zaslužuje priliku. Kroz prozor je vidjela susjedu gospođu Horvat kako zaljevala cvijeće. Žena je uvijek bila ljubazna, ali Milica je primijetila kako je počela izbjegavati duže razgovore. Možda je čula vikanje, možda je vidjela modrice koje šminka nije mogla potpuno sakriti. Koliko bi to bilo sati dnevno? 8 do 4, ponedjeljak do petak. Možeš dovoditi Anu nakon škole ako je potrebno. Imam veliki ured s prostorom za igru. Ana je podigla glavu od crteža. Mama, tko je na telefonu? Prijatelj iz škole, Srce, Marko je čuo. To je Ana? Petra mi je rekla da imaš prekrasnu kćer. Da, ima 7 godina. Moja Luka ima 8. Možda bi se mogli igrati dok ti radiš. Milica je zatvorila oči. Zvučalo je previše dobro da bi bilo istina. Posao. Neovisnost. Prilika da zaradi vlastiti novac. Marko, moram razgovarati s mužem, naravno. Ali Milica? Glas mu je postao ozbiljniji. Ako ikad trebaš razgovarati s nekim, tu sam. Petra mi je rekla je da možda nisi najsretnija. Milica je osjetila kako joj se oči pune suzama. Petra je uvijek bila previše pametna. Hvala ti, javit ću ti se. Nakon što je zatvorila telefon, Ana je prišla i zagrlila je oko struka. Mama, zašto plačeš? Ne plačem, Srce, samo razmišljam. O čemu? Milica je pogledala svoju kćer. Kako objasniti 7-godišnjem djetetu da razmišlja o tome da promijeni cijeli njihov život? O tome da možda mama treba posao. Kao tata? Da, kao tata. Ana je razmislila o tome. Hoće li tata biti ljut? Pitanje je pogodilo Milicu kao šamar. Dijete od 7 godina već je znalo da treba paziti na tatinu ljutnju. Možda, rekla je iskreno, ali ponekad moramo učiniti stvari koje su dobre za nas, čak i ako drugi ljudi nisu sretni. Kao kad moram jesti povrće? Milica se nasmijala kroz suze. Da, točno tako. Te večeri, dok je pripremala večeru, Milica je razmišljala o Markovom pozivu. Mogla je raditi, mogla je zarađivati vlastit novac, mogla je pokazati Ani da žene mogu biti neovisne, ali mogla je i izazvati Nikolinu ljutnju na način koji bi mogao biti opasan. Kad je Nikola došao kući u 9 navečer, mirisao je na pivo i cigarete. Ana je već spavala. Gdje je večera? Pitao je, bacajući ključeve na stol. Na štednjaku. Držim je toplom. Dok je jeo, Milica je skupljala hrabrost. Konačno je progovorila. Nikola, možda sam našla posao.
Prestao je jesti. Kakav posao? Administracija. U arhitektonskoj tvrtki. Dobro plaćaju. Čija tvrtka? Milica je duboko udahnula. Marko Pavić, ona iz srednje škole. Nikola je polako spustio vilicu. Izraz na licu mu se promijenio iz umora u nešto daleko opasnije. Rekao sam ti jutros što mislim o tome. Ali, Nikola, trebamo novac. Nana treba nove cipele, računi se gomilaju. Neću da moja žena radi za čovjeka koji te želi. Ne želi me. Ovo je posao, ništa više. Nikola je ustao tako naglo da se stolica prevrnula. Misliš da sam glup? Misliš da ne vidim što se događa? Ništa se ne događa. Lažeš, vikao je. Uvijek si ga voljela. Čekala si priliku da se vratiš k njemu. Milica je ustala. Srce joj je lupalo. To nije istina i ti to znaš. Znam da nećeš raditi za njega. Znam da ćeš ostati ovdje i biti žena kakvu sam oženio. Prišao je bliže, a Milica je vidjela onu poznatu vatru u njegovim očima. Vatru koja je uvijek prethodila: Nikola, molim te, nasmijao se gorko. Možda je vrijeme da te podsjeti tko je ovdje glavni. Milica je otvorila oči u 5 ujutro, ležeći na podu u dnevnoj sobi. Tijelo joj je bolilo na mjestima gdje je Nikola udario sinoć, a nova modrica na rebru pulsirala je s každim udahom. Nikola je spavao u spavačoj sobi. Hrkao je glasno nakon što je popio ostatak piva. Polako se podigla, pazivši da ne napravi buku. Trebala je pripremiti Anu za školu i pretvoriti se da je sve u redu. Opet. Kupaonica je bila njezino utočište. Pod toplim tušem mogla je plakati bez da je netko čuje. Voda je spirala suze koje je zadržavala cijelu noć. Pogledala je svoje tijelo u ogledalu, mapa modrica koja je postala vješta u skrivanju. Ana je još spavala kad je Milica ušla u njezinu sobu. Dijete je ležalo sklupčano, čvrsto držeći plišanog medvjeda kojeg je dobila za rođendan. Milica je sjedila na krevet i nježno pomilovala kćerinu kosu. Vrijeme je za školu, srce. Ana je otvorila oči i odmah pogledala prema vratima. Gdje je tata? Spava. Budemo tihe da ga ne probudimo. Ana je klimnula i počela se oblačiti. Milica je primijetila kako se dijete pokretalo pažljivo, tiho. Naučilo je da buka može značiti probleme. U kuhinji su zajedno pripremile doručak. Ana je jela žitarice, a Milica je pila kavu pokušavajući ignorirati bol u rebru. Mama, možemo li danas ići u park nakon škole? Pitala je Ana. Vidjet ćemo, draga, možda. Prije smo često išle u park. Zašto više ne idemo? Milica je zastala. Kako objasniti da je prestala izlaziti jer je postalo teško objasniti modrice? Kako reći da se boji da netko neće primijetiti kako se ponašaju? Mama je bila zauzeta, rekla je konačno. S čime? S kućanskim poslovima. Ana je klimnula, ali Milica je vidjela da dijete nije uvjereno. 7-godišnjaci su pametniji nego što odrasli misle. Hodanje do škole bilo je kratko, ali Milica je uživala u svakoj minuti. Vani, daleko od kuće, mogla je disati. Mogla je se pretvarati da je normalna majka koja vodi dijete u školu. Vidimo se poslije podne, rekla je, ljubeći Anu u čelo. Mama? Ana je zastala na vratima škole. Volim te. I ja tebe volim, srce. Više nego što možeš zamisliti. Putovanje kući bilo je sporije. Milica je hodala kroz stari dio Varaždina, pokraj kuća koje su pamtile bolje dane. Neke su bile obnovljene, sjajne, s novim bojama i cvijećem u vrtovima. Druge su propadale, s pukotinama u zidovima i zapuštenim dvorištima. Njezina kuća bila je negdje između. Nikola je kupio je prije 5 godina kad je još imao stalan posao. Rekao je da će je obnoviti, učiniti je domom o kojem će biti ponosni. Ali renoviranje je stalo kad je počeo gubiti poslove. Sada je kuća bila poput njih, lijepa izvana, ali s pukotinama koje se ne vide na prvi pogled. Kad je ušla, Nikola je još spavao. Milica je tiho počela čistiti kuću, pokušavajući ne razmišljati o Markovom pozivu. Posao. Prilika za neovisnost. Prilika da pokaže Ani da žene mogu biti jake, ali također i prilika da Nikolina ljutnja eskalira u nešto što možda neće moći preživjeti. Dok je usisavala dnevnu sobu, primijetila je fotografiju s njihova vjenčanja na polici. Bila je mlada, tek 21, a Nikola je bio zgodan i šarmantan. Obećao joj je svijet, rekao je da će je voljeti i štititi zauvijek. Prve godine bile su dobre. Nikola je radio, bili su sretni. Onda su počeli problemi na poslu. Prvo je bio stres,
zatim pivo nakon posla, zatim prvi put kad ju je gurnuo, izvinio se, plakao, rekao da se neće ponoviti, ali ponovilo se je i postalo je gore. Telefon je zazvonio oko 10. Milica je pogledala broj. Marko. Halo, šapnula je. Milica, zašto šapćeš? Nikola spava. Ah, slušaj, razmišljala si o poslu? Milica je pogledala prema stepenicama. Nikola je još uvijek hrkao. Marko, to je komplicirano. Znam da je, ali ponuda stoji. I Milica, ako trebaš nekoga za razgovor ili ako trebaš pomoć bilo kakvog tipa, tu sam. Zašto bi mi pomogao? Jer se sjećam djevojke iz srednje škole koja je uvijek branila slabije. Djevojka koja je zaslužila bolje od onoga što ima. Milica je osjetila kako joj se oči pune suzama. Kad je zadnji put netko rekao da zaslužuje bolje. Moram ići, šapnula je. Milica, čekaj, dat ću ti svoj broj. Ako ikad trebaš bilo što, dan ili noć, nazovi me. Zapisala je broj na komad papira i sakrila ga u džep. Možda ga nikad neće koristiti, ali znanje da postoji netko tko bi joj pomogao, to je bilo nešto. Kad je Nikola konačno ustao u podne, bio je u lošem raspoloženju. Glava ga je bolila, a kad je vidio da nema kave spremne, počeo je vikati. Koliko puta ti moram reći, napravit ću odmah, prekinula ga je Milica. Ne prekidaj me kad govorim. Udario ju je po licu brzo i žestoko. Milica je zastala, ruku držeći na obrazu. Izvini, rekla je automatski, bolje da jesi i ne želim više čuti o tom poslu. Razumiješ? Milica je klimnula, ali duboko u sebi nešto se promijenilo. Možda je bilo vrijeme da prestane izvinjavati se za stvari koje nije učinila. 3 dana kasnije, Milica je stajala ispred nove arhitektonske tvrtke Pavić Design u centru Varaždina. Nikola je otišao tražiti posao, ili barem je to rekao. Ana je bila u školi. Imala je sat vremena prije nego što ju je trebala pokupiti. Zgrada je bila renovirana, s velikim staklenim prozorima i modernim natpisom. Kroz prozor je vidjela Marka kako razgovara s nekim muškarcem u odjelu. Izgledao je uspješno, siguran u sebe, potpuna suprotnost od čovjeka s kojim je živjela. Duboko je udahnula i ušla. Milica, Marko je odmah ustao kad ju je vidio. Nisam očekivao da ćeš doći. Ni ja, rekla je iskreno. Marko je bio viši nego što se sjećala, s prvim sjedim vlasima na sljepočnicama. Oči su mu bile iste, ljubazne i pametne. Ovo je moj partner Tomislav Novak, rekao je predstavljajući muškarca u odjelu. Tomo, ovo je Milica o kojoj sam ti govorio. Tomislav je bio ljubazan, ali Milica je primijetila kako joj je pogled zadržao na modricama, koje šminka nije potpuno sakrila. Marko mi je rekao da tražite posao u administraciji, rekao je. Da, ali nisam sigurna da sam prava osoba. Zašto ne? Pitao je Marko. Uvijek si bila najorganizovanija osoba koju znam. Milica je pogledala oko sebe. Ured je bio lijep, moderan, pun svjetlosti. Na zidovima su bile fotografije kuća koje je Marko dizajnirao. Lijepe, funkcionalne domovi u kojima bi ljudi mogli biti sretni. Koliko dugo ste otvoreni? Pitala je. 2 mjeseca, odgovorio je Tomislav. Marko se vratio iz Zagreba s velikim planovima. Već imamo 3 projekta. I trebamo nekoga tko će voditi račune, organizirati termine, komunicirati s klijentima, dodao je Marko. Netko tko razumije ljude. Milica je osjetila kako joj se srce ubrzava. Mogla je to raditi. Znala je da može. Kakvo je radno vrijeme, nije pitala je. Fleksibilno, rekao je Marko. Važno je da posao bude gotov, nekad ga radiš. Ako trebaš pokupiti Anu iz škole, možeš doći ranije ili ostati kasnije. A plaća? Tomislav je spomenuo cifru koja je bila dvostruko veća od onoga što je Nikola zarađivao kad je radio. To je puno, rekla je Milica. Ti si vrijedna puno, rekao je Marko tiho. U tom trenutku vrata su se otvorila i ušao je dječak od otprilike 8 godina. Tata, završio sam s domaćom zadaćom. Mogu li crtati? Naravno. Luka, ovo je Milica. Možda će raditi s nama. Luka je bio lijep dječak s Markovim očima i sramežljivim osmijehom. Imate li djecu? Pitao je. Imam kćer Anu. Ima 7 godina. Možda bi se mogli igrati, rekao je Luka uzbuđeno. Milica se nasmijala. Prvi pravi osmijeh u tjednima. Možda bi se mogli. Marko ju je odveo u stranu dok je Luka počeo crtati za stolom u kutu.
Milica, znam da ovo nije lako. Znam da imaš komplikacije kod kuće. Ne znaš ništa, rekla je brzo. Znam dovoljno. Petra je zabrinuta. Ja sam zabrinut. Petra govori previše. Petra te voli i ja... Zastao je. I ja se brinem za tebe. Uvijek sam se brinuo. Milica je pogledala prema Luki, koji je crtao kuću s velikim vrtom. Marko, ne mogu komplikovati tvoj život. Moj život je već kompliciran. Razvedeni sam, odgajam sina sam, pokušavam pokrenuti tvrtku. Još jedna komplikacija neće me ubiti. A ako Nikola sazna, što može učiniti? Ovo je posao. Legalan, pošten posao. Milica je znala što Nikola može učiniti. Znala je koliko može boljeti kad se razljuti, ali također je znala da ne može više živjeti ovako. Trebam razmisliti, rekla je. Naravno, ali Milica? Ponuda stoji. I ako ikad trebaš, bilo što, samo nazovi. Kad je izašla iz ureda, Milica je osjetila nešto što nije osjetila mjesecima. Nadu. Možda je postojao put van. Možda je mogla dati Ani bolji život. Ali kad je stigla kući, Nikola je već bio tu. Sjedeo je za kuhinskim stolom s pivom u ruci, a izraz na licu govorio je da nije našao posao. Gdje si bila? Pitao je. Kupovala namirnice, lagala je. Koje namirnice? Ne vidim vrećice. Milica je zastala. Zaboravila je kupiti bilo što kao dokaz. Bile su preskupe. Odlučila sam čekati do sutra. Nikola je ustao i prišao joj. Lažeš. Ne lažem. Miršeš na parfem. Čiji parfem, Milica? Srce joj je počelo lupati. Možda je ponešto od Markovog aftershave-a ostalo na njezinoj odjeći. Ne znam o čemu govoriš. Bila si kod njega, zar ne? Kod svog dragog Marka. Nikola. Ne laži me, vikao je. Vidim to u tvojim očima. Bila si kod njega. Udario ju je, jače nego obično. Milica je pala na pod, a krvavi okus joj se proširio po ustima. Rekao sam ti da nećeš raditi za njega. Rekao sam ti. Počeo ju je udarati nogama, a Milica se sklupčala pokušavajući zaštititi vitalne organe. Ovo je bilo gore nego ikad prije. Molim te, jecala je. Ana će doći kući. Ana treba vidjeti što se događa neposlušnim ženama. U tom trenutku čuli su ključ u bravi. Ana je došla kući iz škole. Nikola je zastao, a Milica je iskoristila priliku da se odvuče prema kupaoni. Mama? Tata? Čuo se Anin glas. Ovdje smo, srce, rekla je Milica pokušavajući kontrolirati glas. Mama se samo spotakla, ali kad je Ana ušla u kuhinju i vidjela majku na podu s krvlju na licu, nešto se promijenilo u njezinim očima. Nešto što je Milica nikad prije nije vidjela. Strah. Ali ne samo strah, razumijevanje. Ana je konačno shvatila što se stvarno događa u njezinoj kući. Ana je stajala u vratima kuhinje, njena mala ruka još uvijek držala školsku torbu. Oči su joj bile širom otvorene, a lice blijedo od šoka. Nikola je stajao nad Milicom, šake još uvijek stisnute, dišući teško. Ana, idi u svoju sobu, rekao je Nikola pokušavajući kontrolirati glas. Ne, rekla je Ana tiho. Što si rekla? Rekla sam ne. Anin glas je bio jači ovaj put. Neću ići u sobu dok ne prestaneš povrijediti mamu. Milica je osjetila kako joj se srce lomi. Njezino dijete, njezina mala Ana, pokušavala je zaštititi ju. Ana, draga, idi gore, rekla je Milica pokušavajući ustati. Sve je u redu. Nije u redu. Ana je počela plakati. Vidjela sam što radi. Nikola je pogledao između žene i kćeri, zbunjen. Ovo se nikad prije nije dogodilo. Ana je uvijek slušala, uvijek se sakrivala kad bi počeo vikati. Ana, tata i mama se samo svađaju, rekao je. To nije svađa, vikala je Ana. Svađa je kad ljudi govore glasno. Ovo je kad ti povrijediš mamu. Milica je ustala oslanjajući se na kuhinski pult. Usta su joj još uvijek krvarila, a rebra su bolila. Ana, molim te. Ne, mama. Ana je bacila školsku torbu na pod. Neću više šutjeti. Neću se više pretvarati da ne vidim. Nikola je prišao Ani, a dijete je instinktivno koraknulo unazad. Ana, ti ne razumiješ, razumijem. Razumijem da si loš čovjek koji povređuje moju mamu. Nikola je podigao ruku, a Milica je instinktivno skočila između njega i Ane. Ne, vikala je. Ne smiješ je dotaknuti. Makni se s puta. Neću. Možeš me udariti koliko hoćeš, ali nećeš dotaknuti moje dijete.
Ana je počela glasno plakati, a Milica je osjetila kako joj se nešto lomi u duši. Ovo je bio trenutak. Trenutak kad je morala birati između straha i ljubavi prema kćeri. Ana, idi u svoju sobu i zaključaj vrata, rekla je Milica ne skidajući pogled s Nikole. Neću te ostaviti. Idi, sada. Ana je potrčala gore, a Milica je čula kako se vrata zaključavaju. Barem je dijete sigurno. Pogledaj što si učinio, rekla je Milica okrenuvši se prema Nikoli. Pogledaj kako si prestrašio vlastito dijete. Ona ne razumije. Razumije previše. Razumije da joj je otac čudovište. Nikola ju je udario tako snažno da je pala na pod. Ali ovaj put Milica se nije sklupčala. Ovaj put je ustala. Završeno je, rekla je. Što je završeno? Ovo. Mi. Neću više živjeti ovako. Neću dopustiti da Ana odrasta misleći da je ovo normalno. Nikola se nasmijao gorko. I što ćeš učiniti? Gdje ćeš ići? Nemaš ništa bez mene. Imam posao. Kakav posao? Marko mi je ponudio posao. I prihvatit ću ga. Nikolino lice se iskrivilo od bijesa. Neće se to dogoditi. Hoće se. Sutra ću mu reći da prihvaćam. Ako odeš, nikad se nećeš vratiti. Znam. I Ana ide sa mnom. Nikad, vikao je Nikola. Ona je moja kći. Ona je dijete koje si prestrašio do smrti. Misliš da će sud dati dijete čovjeku koji udara ženu? Nikola je zastao. Možda po prvi put shvatio je ozbiljnost situacije. Milica, možemo to riješiti. Mogu se promijeniti. Koliko puta si to već rekao? Ovaj put je drugačije. Nije. Nikad neće biti drugačije. Milica je počela hodati prema stepenicama, ali Nikola ju je uhvatio za ruku. Ako odeš, pronaći ću te. Pronaći ću vas obje. Pustiti me. Neću. Ti si moja žena. Ana je moja kaći. Nitko vam neće pomoći. Pusti me, vikala je Milica, pokušavajući se osloboditi. U tom trenutku začuo se glas odozgo. Mama, dolazi policija. Nikola je pustio Milicu i pogledao prema stepenicama. Što je rekla? Ana, vikala je Milica. Nazvala sam policiju, vikala je Ana s vrha stepenica. Rekla sam im da tata povređuje mamu. Nikolino lice je poblijedilo. Ona ne bi, hoće i jest, rekla je Milica. Jer je pametnija od mene. Trebala sam ih nazvati davno. U daljini su se čuli zvukovi sirena. Nikola je pogledao prema vratima, zatim prema Milici. Ovo nećeš proći, rekao je. Reći ću im da lažeš. Reći ćeš im što hoćeš. Ali Ana je sve vidjela. I više se neću pretvarati da se ništa ne događa. Sirene su postajale glasnije. Nikola je potrčao prema stražnjim vratima, ali Milica ga je zaustavila. Ne bježi, Nikola. Suoči se s onim što si učinio. Neću ići u zatvor zbog tebe. Nećeš ići u zatvor zbog mene. Ići ćeš zbog onoga što si učinio. Policija je pokucala na vrata. Milica je otvorila, a Ana je potrčala niz stepenice i zagrlila ju oko struka. Gospođo, primili smo poziv o obiteljskom nasilju, rekao je policajac. Milica je pogledala svoju kćer, zatim prema Nikoli koji je stajao u kutu kao uhvaćena životinja. Da, rekla je konačno, trebam vašu pomoć. Po prvi put u godinama Milica je rekla istinu. 6 mjeseci kasnije Milica je sjedila za svojim stolom u uredu Pavić Design, organizirajući termine za sljedeći tjedan. Sunce je ulazilo kroz velike prozore, a Ana je crtala za stolom u kutu pokraj luke. Djeca su se brzo sprijateljila, a njihov smijeh ispunjavao je ured toplinom. Mama, možemo li ići u park nakon posla, ne pitala je Ana. Naravno, srce. Luka, hoćeš li ići s nama? Mogu li, tata? Pitao je Luka. Marko je podigao glavu od nacrta. Naravno, možda ću i ja doći. Milica se nasmijala. Ovo je postala njihova nova rutina. Posao, park, ponekad večera zajedno. Ništa romantično, samo obitelj. Drugačija obitelj, ali obitelj. Telefon je zazvonio. Milica je prepoznala broj. Nikolina majka. Halo, gospođo Tomić. Milica, molim te, moraš razgovarati s Nikolom. Milica je uzdahnula. Ovo se događalo jednom tjedno. Nikolina majka je molila, plakala, pokušavala je uvjeriti da se vrati. Gospođo Tomić, rekla sam vam, razvod je konačan. Ali Ana treba oca. Ana ima oca. Može ga vidjeti svake druge nedjelje pod nadzorom. To je ono što je sud odredio. To nije dovoljno. Dijete treba obitelj.
Milica je pogledala prema Ani koja se smijala s Lukom. Ana ima obitelj. To nije prava obitelj. Prava obitelj je mjesto gdje se dijete osjeća sigurno i voljeno. Ana to ima. Gospođa Tomić je počela plakati. Nikola se promijenio. Ide na terapiju. To je dobro. Možda će jednog dana biti bolji otac. A muž? Nikad više neće biti moj muž. Nakon što je zatvorila telefon, Marko je prišao njezinoj stolici. Sve u redu? Da, samo stare priče. Žao mi je što to prolazis. Nije tvoja krivnja. I iskreno, lakše je svakim danom. To je bila istina. Prvi mjeseci su bili teški. Ana je imala noćne more. Milica je skakala na svaki neočekivani zvuk. Ali polako, dan po dan, počele su se osjećati sigurno. Milica, mogu li te nešto pitati? Rekao je Marko. Naravno. Kako si našla hrabrost? Kako si konačno i otišla? Milica je pogledala prema Ani. Kad sam vidjela strah u očima svoje kćeri, kad sam shvatila da će ona misliti da je to normalno, da će možda jednog dana dopustiti nekome da je tako tretira. Ana je sretna sada. Jest. I to je jedino što je važno. Tomislav je ušao u ured s velikim osmijehom na licu. Imamo ga, rekao je. Projekt za novu školu u Čakovcu. Najveći projekt do sada. Marko je ustao i zagrlio partnera. To je fantastično. I Milica, treba ćemo pomoć s organizacijom. Ovo je veliki posao. Milica je osjetila val ponosa. Postala je nezamjenjiva u tvrtki. Njezine organizacijske vještine, sposobnost komunikacije s klijentima, pažnja na detalje, sve to učinilo je tvrtku uspješnijom. Naravno, kad počinjemo? Sljedeći tjedan, ali to znači da ćemo možda morati raditi duže sate. To nije problem. Ana može ostati ovdje. Ana je podigla glavu. Mogu pomagati, mogu sortirati papire. Svi su se nasmijali. Ana je voljela pomagati u uredu, iako je njena pomoć obično značila više crtanja nego sortiranja. Te večeri, dok su hodali kroz park, Ana je trčala ispred s Lukom, a Milica i Marko su hodali polako iza njih. Milica, mogu li te nešto pitati? Rekao je Marko. Već si me pitao to danas, nasmijala se. Ovo je drugačije, osobnije. Milica je zastala. O čemu? O nama. O tome što osjećam prema tebi. Milica je osjetila kako joj se srce ubrzava. Znala je da se nešto razvija između njih, ali nije bila sigurna je li spremna. Marko, znam da je prerano. Znam da još uvijek liječiš rane, ali želim da znaš da te volim. Volio sam te još u srednjoj školi, a sada te volim još više. Marko, ja ne znam jesam li spremna za to. Ne moraš biti. Mogu čekati. Mogu čekati koliko god treba. Ana je potrčala natrag prema njima. Mama, Luka kaže da možemo ići na sladoled. Možemo, rekla je Milica, zahvalna za prekid. Ali dok su sjedili u sladoledarni, gledajući kako se djeca smiju, Milica je osjetila nešto što nije osjetila godinama. Mogućnost. Mogućnost ljubavi bez straha. Mogućnost budućnosti gdje se neće trebati skrivati. Mama, rekla je Ana, oblizujući sladoled. Jesi li sretna? Jesam, srce. Vrlo sam sretna. I ja sam sretna. Volim našu novu kuću. Volim tvoj posao. Volim Marka i Luku. Milica je pogledala prema Marku koji se nasmijao. I ja vas volim, rekao je tiho. Ana je skočila s stolice i zagrlila ga. I mi tebe volimo. Milica je osjetila kako joj se oči pune suzama, ali ovaj put to su bile suze sreće. Možda je konačno našla svoj dom. Godinu dana kasnije, Milica je stajala u vrtu kuće koju su ona i Ana iznajmile. Mala, ali lijepa kuća s velikim vrtom gdje je Ana mogla trčati i igrati se. Sunce je zalazilo, a ona je zalijevala rajčice koje su zasadile u proljeće. Ana je trčala kroz vrt s Lukom, njihovi glasovi ispunjeni smijehom. Marko je sjedeo na terasi, crtao nove planove, ali često je podizao pogled da pogleda prema njima. Mama, pogledaj, vikala je Ana. Rajčice su postale crvene. Milica se nasmijala. Jesu, možemo ih ubrati za večeru. Mogu li pozvati Luku da ostane na večeri? Naravno, ako Marko dozvoli. Uvijek mogu ostati, rekao je Marko prišavši im. Postalo je to tradicija. I jest. 3 ili 4 puta tjedno Marko i Luka su dolazili na večeru. Polako, prirodno postali su obitelj.
Ne tradicionalna, ali prava. Milica, rekao je Marko tiho dok su djeca brala rajčice. Imam nešto za tebe. Izvukao je mali plišani paket iz džepa. Milica ga je otvorila i našla jednostavan zlatni prsten s malim dijamantom. Marko, čekaj, rekao je, klečeći na jedno koljeno. Milica, prošle godine si me naučila što znači biti hrabar. Naučila si me da ljubav ne mora boljeti. Hoćeš li se udati za mene? Ana je prestala brati rajčice i potrčala prema njima. Mama, reći ćeš da. Milica je pogledala oko sebe. Vrt koji su stvorile, kuću koja je postala dom, dijete koje se konačno osjećalo sigurno, čovjeka koji ju je volio bez uvjeta. Da, rekla je kroz suze. Da, hoću. Ana je skočila u zrak, a Luka je aplaudirao. Marko je ustao i poljubio Milicu. Nježno, puno ljubavi. Hoćemo li imati pravu obitelj sada? Pitala je Ana. Već imamo pravu obitelj, rekla je Milica. Sada ćemo samo imati isti prezime. Te večeri dok su djeca spavala, Milica i Marko su sjedili na terasi, držeći se za ruke. Jesi li sretna? Pitao je Marko. Sretnija nego što sam mislila da je moguće. Ponekad se bojim da će se sve ovo pokazati kao san. Nije san. Ovo je stvarnost. Ovo je ono što zaslužujemo. Milica je pogledala prema zvijezdama. Prije godinu dana mislila je da nema izlaza. Mislila je da je osuđena na život u strahu. Ali Ana joj je pokazala da postoji nešto važnije od straha. Ljubav prema djetetu koja je jača od svega. Marko, rekla je, hvala ti. Zašto? Što si mi pokazao da ljubav može biti sigurna. Što si mi dao priliku da budem ono što jesam. Ti si mi dala više. Dala si mi obitelj. Sljedeći dan u uredu Milica je primila poziv od žene čiji je glas drhtao od straha. Molim vas, rekla je žena, čula sam da pomagate ženama koje imaju problema kod kuće. Milica je duboko udahnula. Počela je pomagati drugim ženama, neslužbeno, diskretno. Davala im je informacije o skloništima, o pravnoj pomoći, o tome kako sigurno otići. Kako se zovete? Pitala je Milica. Petra. I ne znam što da radim. Petra, slušajte me pažljivo. Niste sama, postoji pomoć, postoji izlaz. Dok je razgovarala s Petrom, Milica je osjetila kako joj se srce puni. Ovo je bio njen način da vrati ono što je dobila, nadu. Ana je ušla u ured s crtežom. Mama, nacrtala sam našu novu obitelj. Na crtežu su bile 4 figure, Milica, Ana, Marko i Luka, stojeći ispred kuće s velikim vrtom. Svi su se smijali. Lijepo je srce. Jesmo li sretni na crtežu? Vrlo sretni. Kao u stvarnosti? Točno kao u stvarnosti. Milica je zagrlila svoju kćer znajući da je Ana konačno naučila što znači biti voljena bez straha. I to je bilo najveće postignuće od svih. Svidjela vam se priča? Like i pretplata, nova priča dolazi već sutra.